Vinkovcima i u Vukovarsko-srijemskoj županiji, siguran sam da će to ljudi tamo cijeniti, da će jako puno glasova tamo. Meni je drago da on donosi i izgovara takve rečenice, ja naravno nisam od posla stigao baviti sa tim njegovim izjavama, ali što se tiče vojske, vojsku nije dobro privatizirati, ministar obrane je ministar obrane i treba raditi svoj posao onako kako to njemu nalaže zakonski okvir i nadležnosti. Ne dolazi u obzir da ministar obrane izostaje sa važnih događaja, a zato što je to tako htio predsjednik Republike, ja mislim da nije dobro da postoje dva ispraća, ali budući da dolazi do evidentnog šikaniranja i marginaliziranja i vrijeđanja ministra od strane predsjednika, smatram da je to apsolutno neprihvatljivo i ministar s punim pravom kao neko ko je nadležan i ko će pratiti detaljno što se zbiva sa još jednom misijom hrvatskih vojnika u sklopu KFOR-a, ima sav naslov da se sa njima pozdravi, da im kaže ono što će reći. I s te strane će on raditi svoj posao, a što se tiče predsjednika, dakle ta vrsta nekakve privatizacije i pretvaranja događaja na kojima su nazočni pripadnici Hrvatske vojske u mjesto na kojem će on vrijeđati ministra, raditi enorman, neprihvatljiv, zastrašujući pritisak na DORH, jednostavno su neprihvatljivi. Dakle, neprihvatljivi su i treba ih osuditi. I s te strane, govoriti o Hrvatskoj vojsci danas, u vremenu kada smo mi odnosno na neko vrijeme, kad je on bio premijer toliko puta podignut proračun za obranu za Hrvatsku vojsku, gdje dolaze Rafali, gdje smo riješili pitanje Bradleya, gdje smo